Umjesto na toplom uz unuke ili na kakvom druženju izletu, on u svojoj mirovini uživa ovako. Dobar dan, Emir Begović pri aparatu. Uživa pod navodnike jer provoditi umirovljeničke dane čekajući na iduću dostavu koju morate odraditi i nije baš neka uživancija, pomislit će mnogi. Ali ne i Emir. Upalim aplikaciju, ona mi da dostavno područje i stisnem na ovo plavo i uključim se i čekam traženje akcija. Ne fali njemu akcije, šali se, nego novca, pa je prije 3 mjeseca postao zaposleni umirovljenik. Doster, moderan izraz, kaže za penzića koji sa 72 godine života i 40 godina staža radi kao dostavljač na pola radnog vremena. Zato što mi je penzija mala i mislim, nije mi dostatna da mogu normalno funkcionirati, da ne moram razmišljati hoću li, ako sretnem prijatelja nekoga, da li ću pobeći ili ćemo otići na kavu. Razumijete? Nisam se nadao da će biti takva mizerija da sa poštenih 36-37 godina staža da čovjek ne može da jednostavno sastavi kraj s krajem. Nestoje onaj srednji sloj, ima samo visoki i niski sloj. Oni koji dobro zarađuju primaju i mi koji za crkavicu radimo. Unatoč slavnom imenu i prezimenu, Niko Kovač ipak dijeli neslavnu sudbinu mnogih hrvatskih umirovljenika. Uz mirovinu koja je ispod granice siromaštva, uspjeh je nažalost ne uživati u njoj, nego preživjeti od nje. Nije tajna. 2170 kuna. I šta vi možete s tim? Jedva platim režije za kuću. Jednostavno sam prinuđen da radim dodatno da bi popravio kućni budžet. Posljednje 3 godine i on je, poput Emira, šali se, penzić u radnom odnosu. 4 sata na dan radi kao domar u jednoj zagrebačkoj osnovnoj školi. Lijepo je to što je raznovrstan posao. Kolegi je odličan, slažemo se, svi smo super, nadopunjavamo se, a djeca su tako umiljata, slatka. Što po pitanju mirovine čeka današnji školarce, kaže, ne može ni zamisliti. Baš kao što nije mogao ni to da će umirovljenici danas hranu umjesto u trgovinama i na stolovima pronalaziti ovdje. Mnogi ljudi čak po kontejnerima kupe, traže one boce jadni, skupljaju da bi koju kunu zaradili, da si poprave budžet, da kupe namirnice. Od 1.232.601 korisnika mirovine, svaki četvrti je korisnik takozvane najniže mirovine. U prosjeku na mjesec takav jedan umirovljenik na raspolaganju ima svega 1790 kuna. Daleko ispod praga razine siromaštva koji za samca u Hrvatskoj iznosi 2.927 kuna. E, ove su prave. Jabuka 12 kuna kilogram. Crveni delišes 12 kuna kilogram. Zlatni delišes isto 12 kuna kilogram. Krumpir 8, mlijeko 8, ulje 14. Rašće, kažu, cijene plina, struje. Jako su otišle cijene gore. Supruga se svaki puta žali kad dođe zgrožena. Veli, pak sam potrošila 150 kuna, niš nisam kupila. Nevjerojatno. Ne znam dokle će to ići tako. Da će uskoro biti bolje ne očekuju ni u Sindikatu umirovljenika Hrvatske. Problem na koji upozoravaju godinama još uvijek je tu, bez konkretnog rješenja. Mirovine stalno padaju u odnosu na plaće i udjel mirovina u plaćama u Hrvatskoj je najgori u Europskoj uniji, u Irsku. Znači, kreće se oko 37%, dok u ostalim i razvijenim i manje razvijenim zemljama iznosi oko 50%. Baš zato radi i Željko, također umirovljenik. Iako s druge strane štanda na tržnici, i on dijeli istu sudbinu. U 8. je desetljeću života, a otkako je u mirovini, kaže, naradio se više nego za cijelog radnog vijeka. Primili smo se posla da možemo živjeti. Jel... Jeste se vi zamišljali ovako mirovini? Ne. Uz vlastiti OPG nekako se ipak da. Samo od mirovine od 2600 kuna i on je uvjeren, njegova bi obitelj teško preživjela. Tek nešto više od Željka ima Emir. Mirovina mi je 3000. I od toga imam kredita, još mi je ostal kredit od zaposlenja. Većinu je svoga radnoga vijeka proveo u tiskari na poslu grafičara. Najviše je, kaže, volio slagati udžbenike iz hrvatskog jezika, i to za gimnazije. Svašta je tako naučio, ali ne i kako posao koji toliko voli nastaviti raditi i u mirovini. Pokušavao sam se zaposliti u struci. Gdje god sam došao, stari, prestarci, tak mi vele, ne. Kako se vi osjećate kad vam neko kaže tako da ste prestari?
kako? Uvrijeđeno. Pa da. Ne, pa mislim, to nije lijepo za reći, ne? I nešto što zbog promjena na tržištu rada, iseljavanja i manjka radne snage, ali i starenja stanovništva, postaje izgovor koji se sve manje može čuti. 2014. najprije je omogućeno zapošljavanje do polovice radnog vremena korisnicima starosnih mirovina. U idućih 5 godina tako je zaposleno 5514 umirovljenika. Mirovinska reforma 1.1.2019. godine širi krug korisnika koji mogu primati mirovinu i raditi. I već u prvih 5 mjeseci 2019. godine taj broj koji je bio od 2014. do 2019. godine, on se udvostručuje. Jer su se nakon izmjena zakona na pola radnog vremena mogli zaposliti i korisnici prijevremenih starosnih mirovina i dugogodišnji osiguranici. Od kolovoza prošle godine zapošljavanje je omogućeno i za korisnike obiteljskih mirovina. Pa tako trenutačno imamo 18.676 onih koji uz mirovinu i rade. Pogotovo u trgovini na veliko i malo, zatim u znanstvenim, stručnim i tehničkim djelatnostima i u prerađivačkoj industriji također postoji veliki interes za korisnike mirovina. Interese za dostavu danas baš i nema. Jučer je, kaže Emir, bilo puno bolje. Do 2 sata sam odradio 3 narudžbe, ne? I od 4 do 6 sam odradio 5 narudžbi. To je znači išlo. Ne znači sve skupa 8 narudžbi, to vam je neki 120 kuna. Jel? I od toga sam natočio 50 kuna benzina, 70 kuna je ostalo i haha, slušajte. Na mjesec tako zaradi od 2 do 2.500 kuna i kaže nije nezadovoljan. Zato što sam ja to radio prije u jednoj pizzeriji, tako da sam znao otprilike o čemu se radi. Jel? Ali nisam imao ovak navigaciju i to je bila pizzerija privatna i onda smo samo za njih vozili. Ne? To na crno ili ovdje? Ona crnjaka, naravno. Ne? Tako, kažu nam u Sindikatu umirovljenika Hrvatske, unatoč svim zakonskim reformama još uvijek radi većina umirovljenika, i to mahom žena. Čuvaju djecu, pomažu u kućanstvima, rade kao spremačice, a novac bez prijave primaju na ruke. Prijavljeno je tek 1,5% hrvatskih umirovljenika, u prosjeku EU 20%. Dok recimo u jednom Islandu to se penje i do 40% umirovljenika koji rade do polovice radnog vremena. Ne možemo se uspoređivati sa nekim koji ima to jako duže vrijeme na području Europske unije. Ni po visini mirovina, ni po pravima, bome ni po apsurdima koji se u sustavu ne ispravljaju. Sve koje se zaposle umirovljenici do pola radnog vremena, oni moraju uplaćivati doprinose za zdravstveno osiguranje, dok u slučaju svog bolovanja poslodavac mora tijekom cijelog trajanja tog bolovanja plaćati to bolovanje, čak i nakon 42 dana. U drugim slučajima HZZO preuzima plaćanje bolovanja, no u slučaju zaposlenih umirovljenika do polovice radnog vremena dolazi do toga da poslodavac i dalje mora to plaćati, zbog čega mnogi poslodavci se boje zaposliti umirovljenike. No podaci za 2020. ipak bi ih trebali ohrabriti, barem privatne tvrtke. Kod njih nikada nitko od umirovljenika nije išao na bolovanje dulje od 42 dana. Kod pravnih osoba pak bilo je 68 takvih slučajeva. Rade ovo zato što moraju, ali i zato što žele. Što se tiče mojeg mentalnog zdravlja, to je odlična stvar. Jel? Jer kontaktiraš s ljudima, nisi doma. Jel? Krećeš se u društvu, jel, to su sve mladi moji kolege, oni su sve puno mlađi od mene, oni mi pomažu, ne, mislim ono što mi što ne znam pa pitam njih, pomognu mi, jel? Biti dio crne statistike i u godinama u kojima bi trebali uživati u plodovima svoga rada, biti zapravo na prosječkom štapu, nije njihov izbor. Boriti se za dostojanstvenu starost jest, i to će, kažu, učiniti dok god mogu. Jednostavno Ne bi mogao biti doma da ništa ne radim. Ne daj Bože kakve bolesti moramo, da bi to drugo bilo. ne znam to reći. Pa mislim, dok mi zdravlje služi. Samo dok mi zdravlje služi. Ali inače, glava je ono, bistra, super. Ne? Što nas, ali i onu djecu čije školske klupe s toliko ljubavi popravlja Niko, čeka jednom kada budemo penzići njihovih godina, teško je reći.
Do kada ćemo morati raditi? Hoće li famozna međugeneracijska solidarnost u koju se uzda naš mirovinski sustav tada biti tek relikt prošlosti ili će nekim čudom ipak biti bolje? Ne znamo. Kako bilo, možemo si samo poželjeti da u mirovinu uđemo s njihovim stavom. Ne samo prema poslu, nego i životu.